Slikom i tonom idemo do koleginice Sanje Popović. Upoznaće nas sa zanimljivim programom iz nadležnosti grada Banja Luka. Sanja, pozdrav tebi i sagovornicima. Hvala, Branimire. Pozdrav tebi i svim gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske iz parka Petar Kočić u samom centru Banja Luke. Ovdje će danas sve da bude šareno, kao što je iza mojih leđa, od cvijeća i osmijeha koji upravo to cvijeće i izaziva. A riječ je o manifestaciji Banjalučko proljeće, o kojem će više reći gospođa Milada Šukalo, savjetnik gradonačelnika za društvene djelatnosti. Sve počinje tačno u 12 časova. Tako je, počinjemo ispred gradske uprave sa animatorima za djecu. Sa proljećem dolaze i prvi vrapčići, pa će pjevati naši banjalučki vrapčići. Idemo u jednu zajedničku šetnju kroz Gospodsku ulicu, gdje su sugrađani imali priliku da vide jednu fenomenalnu instalaciju, takozvanu kiša cvijeća. Dijelimo poklone za sugrađane, dijelimo promotivne materijale sa informacijama šta će se dešavati u Banjaluci naredna 3 mjeseca i onda centralne aktivnosti na Trgu Krajine ovdje u parku Petar Kočić sa preko 300 učesnika. Evo, kada govorimo o sajmu cvijeća koji se evo ovdje već posljednje pripreme su u toku priprema, dokada traje i koliko traje? Da li je to samo ovaj vikend ili da požure svi oni koji vole cvijeće i hortikulturu? Tako je, pozivamo ih da požure jer evo sajam je otvoren jučer, traje danas i još sutra. Mi smo ovdje podržali male poljoprivredne proizvođače, uglavnom su to mala gazdinstva koja se predstavljaju, imaju negdje priliku da nešto i zarade, a mi šaljemo jednu lijepu razgledu iz Banja Luke i pozivamo sve sugrađane da dođu, da posjete sajam, da kupe za sebe neko lijepo cvijeće za drage osobe i da podrže sve ljude koji izlažu na ovom sajmu. Ali da urede svoja dvorišta. Tako je, ja sam iskoristila priliku i juče na svečanom otvaranju da pozovem sviju, pošto nam traje akcija Čisto lice grada, da kupe cvijeće i da posade cvijeće ispred svojih zajednica etažnih vlasnika, u svoja dvorišta, u svoja naselja, jer samo zajedno možemo učiniti da naš grad bude i čist i uređen i lijep. Dakle, samo još da pozovemo sve da ispoštuju onaj vaš slogan Ljeto na moru, zima na planini, a proljeće u Banja Luci. Proljeće definitivno u Banja Luci. U narednim danima očekuje nas postavljanje preko 300 električnih trotineta, nova usluga. Očekuje nas i panoramski turistički autobus koji će voziti u potpunosti besplatno tokom cijelog mjeseca aprila. Mnogo toga da se vidi i definitivno proljeće treba da se provede u Banja Luci. Mi smo prošle godine ne oborili sve rekorde kada je u pitanju turistička posjećenost, a ove godine naravno idemo ponovo do novih rekorda. Naravno, hvala vam. A kada govorimo o cvijeću i onome što slijedi i što je u toku, a to su pripreme dvorišta, uređenje svih lijepih tih naših bašta. Institut za genetičke resurse u Banja Luci ima bogatu baštu i s čime se predstavljate ove godine na sajmu? Pa kao i unazad 3-4 godine i ove godine smo tu, predstavljamo našu proizvodnju ukrasnog i šumskog drveća i grmlja, ali i zeljastih trajnica, znači višegodišnjih cvjetnica. Upravo su za te višegodišnje cvjetnice naši građani najviše zainteresovani. Kada govorimo o njezi biljaka u ovom periodu, evo svjedoci smo da je bio, pao je snijeg, bili su hladni dani kada možda i nije vrijeme. Kako njegovati biljke koje su u dvorištu, a kako one koje su u kući? Pa jeste, nažalost, zadnjih godina stvarno su ova proljeća varljiva i onda često propustimo cvjetanje tih nekih lijepih vrsta, u stvari jednostavno se im se cvjetanje smanji. Ništa, tu ne možemo puno. Za cvijeće u kuće, tu baš i nisam neki stručnjak, uglavnom sam za teren zadužen, ali recimo ove trajnice koje sam spomenuo malo prije, one uz vrlo malo pažnje daju, baš puno vraćaju za uzvrat. Koliko su naši sugrađani i svi posjetioci sajma zainteresovani i da dođu i da pogledaju cvijeće i sve ono bilje koje se nalaze u botaničkoj bašti instituta? Pa upravo ih ovdje i pozivamo da dođu i upravo to i što mogu da vide na našem štandu, mogu da vide kako to tamo zaista izgleda u jednom vrtu.
Jesu, zainteresovani su, pitaju, javljaju se, čak sa nekim građanima razmjenjujemo različite vrste, posjećujemo njihova dvorišta, mi nešto uzmemo od njih što nemamo, a onda njima donesemo nešto za poklon i uglavnom ima ih koji vole zaista biljke. A dolaze li po savjete? Naravno, u stvari savjet je uvijek besplatan kod nas, da. Nikola, hvala vam na izdvojenom vremenu. Toliko za ovo javljanje iz Parka Petar Kočić u Banja Luci. Ukoliko ste na proputovanju kroz Banja Luku, ukoliko planirate da dođete ili da izađete iz vaših domova, onda vam toplo preporučujemo da budete u centru grada na Vrbasu i da posjetite Banja Lučko proljeće. Branimire, toliko za ovaj put. Hvala, Sanja.